Kao prvo najoštrije osuđuje bilo kakve prijetnje, a kamoli smrću, prema bilo kojem političaru, bez obzira o kome se radi, bilo kojeg političke ideologije, na bilo kojoj poziciji, to je jednostavno apsolutno neprihvatljivo. A i sam, kao što znate, sam dobivao i dobivam prijetnje smrću. I vjerujem da službe rade da se utvrdi ko je te prijetnje smrću predsjednik vlade poslao i da se takvi ljudi najoštrije kazne, što je apsolutno neprihvatljivo. I to svi trebaju najoštrije osuditi bez obzira o kome se radi. Što je neprihvatljivo u demokratskom društvu da se političarima prijetnje smrću bez obzira ko je bio kazne. Ne, prijavljujem policiji, ali one neke, ajmo reći, baš ozbiljnije, jer onih neozbiljnije kad bi to išao prijavljivati. Mislim, naravno, tu sam procijenim šta je to ozbiljnije, šta nije ni to uvijek lako, ali mislim, nažalost, to sasvim bio tog posla, što ne bi trebalo biti.